Korčulu. Taj božanski otok, što se poput grčke ljubavnice privija gorostasnom Pelješcu, bogovi su izabrali za svoju inspiraciju. Izabrali su je za mnoge priče što su ih majke pričale djeci, a i starci su ih rado poslušali. Bile su to priče o ljudima i bogovima, priče o velikim junaštvima i okrutnim sudbama, priče o ljubavi i umiranju. Te su se priče nadahnuto prelile u pjesmu i pjesnik ih je uhvatio u mrežu svog svijeta. Tu postadoše prozirne poput jutarnjih maglica nad izvorom slatke vode ili poput pjene koju razigrani valovi polažu na pješčane obraze obale. Tu i tamo vjetar ih zanosi na krošnje, kamenite krovove među grmlje, raznosi ih uskim ulicama. Vjetar, ta vječna skitnica kao da dijeli sudbine. Izaberi vjetar. Negdje daleko u samoći, u vrtlogu vjetrova, stojim, mislim, kaže. Izaberi vjetar koji će nas voditi, koji će nam pravac određivati za kretanje i oluje. Izaberi pravac, nemoj pogriješiti i nas unesrećiti. Znam, teško je pogoditi pravac i oluje. Okreni se vrtlogu tom, čekaj, vihor, pijavicu, svoj prostor. Poezija korčulanskog pjesnika Srđana Duhovića postala je pričom otoka kojega su zapuštali ljudi, ali ne i bogovi. Vjetar života dijelio je sudbine i razbacivao ljude po svijetu, ali ipak neki ostadoše. Uz njih, sa obiju strana puta koji vodi svugdje, tu i tamo zazijevaše praznine na mjestima gdje ljudi nekad pjevaše, veseliše se, plakahu, živješe. Tada je došao zadnji trenutak. Odlazak je bio samo još istegnuta ruka. Ne ostavljaj me. Ne ostavljaj me, napušteni grade, ne ostavljaj me. Bez jutra i zore kroz ponore. Ne ostavljaj me, napuštena kućo, bez krova, sa pjenom i valom, bez žarki šuma, bez uma. Ne ostavljaj me, napuštena sliko, listu tužnih boja i svjetlosti dana, majko života, protekli tama. Ali pjesnik vidi da sve ostaje zatvoreno. Duše su se stisnule u malenu pesnicu i ruka više ne može otvarati vrata. Ali pjesnik zna, samo duša može otvoriti vrata, tako kao što je otok sigurna luka pred prazninom širnoga mora. Mogu li oči djevojke biti prazne poput mora? Zar ne znate da upravo stoga valovi hitaju obali, udaraju u stjenj i pijesak, da još kaići pjevaju tu pjesmu? Otvaraj, molim. Kucam na vrata, otvaraj, molim. To su htjeli, to si i želi. Vatru gasi nebeskog svoda, nekad ja, nekad i ona. Otvaraj vrata, još jednom te molim. Pružam ti ruke, mogu i oni. Ali pjesnik je glasnik bogova. Nije ni čovjek, nije bog. Možda tek dijete s osmijehom. Vjerojatno vrač koji vidi dalje od sudbine pojedinca. On vidi njihovu prolaznost. Dani
do kraja. Nisam čovjek, nego sam vrać. Blago onima koji su takvi. Kroz lica gnjevnih ljudi, kroz križ života svog, vrhu planine počasti smrti, parada imućnih smrtnika zatvara krug ponora tog. Nisam čovjek, nego sam vrać. Blago onima koji su takvi. Vrač živi drugačijim životom no što ga žive obični smrtnici. Sunce im svijetli drugačije, njihove se sjene razlikuju. Vračeva sjena je drugačija. Kao u Platonovoj špilji prikazuje se svijet. Vrač je ideja, sjena je samo njegova kopija, njegova vjerna krivotvorina što je sadržaj zemlja, otok, staza. Sjena plazi po kamenju, po suhom putu života, uvijek nekako po strance, kao da se želi izmaknuti težini života, težini vrača i njegova pogleda. Sjena žuri, kao da hoće pobjeći prolaznosti, kao da se boji da će sunce jednom za svagda zaći i pobjeći na drugu stranu opsora. Zato se ona uvijek drži sunca, jer zaživi samo u njegovoj svjetlosti. Sjena. Sinoć me na prozoru vidjela, sinoć me na ulici srela. Negdje me u magli odmahnula, tamo se malo osmjehnula, prolazeći me pozdravila, tamo mi je sve priznala, oprostila, opet mi se nasmiješila, sjena. Zato i jesu zore rođendani, sati sjena i sunčanih zraka. Osmijesi na kamenitim padinama, nad umornim ponorima mračnih dubina gdje ptice spavaju još u tami, jer samo tako umire krila. Dan je za putovanje, za početak, za oblake da se nasmiješe na svijet. Jutro. Vrhove zlatnih planina grize dah sebičnog sunca. Bude se ljubičasto sivi listovi posuti draguljima rose. Grudi liže mah plahovita vjetra, smiješi se morski žal. Miluje me tihi šapat maslinovih grana, a plavo lišće pada u zagrijaj. Crveni oblače otvori skute, ostavi melejem na obrazima slijepi. I jutro već zapjeva u dan. U zvukove punog života, u melodije sakrivenih šapata, u to što znamo svi da jest, u more. Kada jutro uroni u more, slijedi svjetlost do dubina gdje se, a to bijaše davno, začelo živo maleno biće. Tek milijarde godina su ga prepoznale u ogledalu vremena. Život. Ni Bog ni čovjek ne objasniše još to što je i što bi htio biti život. Možda tek pjesnik, vrač. Možda će se samo stih dotaknuti kože gdje sve je počelo, gdje je jeka valova tek spomen na prvo rođenje i početak. Jedino to i tamo je vrijedno usklika Aleluja. Moru. Piše nove stihove tebi, more moje modro, duboko, gladno. Janušave brazde sjeku brodovi razni, bijeli, crveni, ljuti. Sunce grize usne, rumene i slane. Žuljevita brazdo, očeva i braće, zlato i srebro života i nade, galebova kućo i vjetrova teški, brdoviti pute i kolijevko tame.
iz rođenja u zavičaj, kao u nekakav zaklon pred vjetrom, suncem, pred dubinom mora, pred povratkom, kao zaklon pred prolaznošću, besciljnoj zbunjenošću, amo tamo u male svakodnevne ciljeve, u komadiće smisla kratkog života, u siguran zaklon rukama stvorenog, u pjesničko obitavalište riječi, na putove znane koji vode miru u spokojan život, kad sjedne i reče: samo to želim biti, ništa više i nikud više ne idem. Za mnom samo preci, predamnom samo potomci. To želim biti. To je moj dom. Zavičaj. Ovi kameni puti vječiti je san, iz srca suze, kamen i znoj. Iz očiju sjene i bora je dah. Živote stani, usne je zov, takav je bio i ostao moj. Djetinstva suze u jednu se otope, blistava majko, pradjedovi i kameni oče. I sve je samo pred mojim očima. Pa nisam čovjek, samo sam vrač koji gleda i vidi. I vidi sve stvari što ih sunce ozaruje, koje im stvaraju sjenu da luče se od puta, od svih ljudskih sudbina koje se mračne prevraćaju u dubine minulih ljeta. I sve je samo pred mojim očima koje gledaju to stvaranje. Meni. Gledao sam sunce što se godinama tiho smije. Sunce što njezine usne nježno grije. I zlatna žita miluje, te na morskoj pjeni pleše, daraju ti dragulije sve veće i veće. Sunce što otvara pute, grizući materine skute, te lica zarumeni. I tako te ne bi progovori sunce meni. I tamo pod suncem čuči život u sjeni. Uvijek na granici između svjetlosti i mraka, između horizonta i beskraja toga što je iza, među Bogom i čovjekom, među prapočelom i ispjevanim, među pjesmom i korom koja poput obruča zaustavlja dah, između vrata i puta koji vodi u prebivališta, među vjetrom i sudbinom koju okreće kako mu se hoće, među pretke i sve koji dolaze za njim, među djevojački smijeh i prolazeće dane, na sve liježe sjena koja nas odvaja od svega izrečenog. Sjeno, molim te, oprosti mi još jednom što te pogazi. Sine, kćeri, trepereći zvijezda, otaca bogova. Oh, pogažene oči slijepog dana, pokrivene oblakom po surovi tama. Oprosti, molim te, sjeno, još jednom što ti nabrekle grudi pogazi, iz kojih isjedi svo mlijeko, sav sok tog nedužnog. Ružo slavuja, čeri dana, trepereća zvijezdo, oči tama slijepih. Tako se među sjenom i besjedom rodnoga žrnova na Korčuli rodila poezija Srđana Duhovića. Pjesme, niz godina zapečaćene u zbirci Život u sjeni, je slovenski suvremeni pjesnik Milan Dekleva shvatio ovako. Zbirka pjesama Život u sjeni korčulanskoga pjesnika Srđana Duhovića iznenađujući je pleter pozdrava, zamolbi, prokletstava i zaklinjanja vjetrovitog svijeta. Pjesnikov mediteranski svijet
Svijet usred zemlje nije prostor odmora i ljenčarenja kako bi netko površno pomislio, udomaćen niti udoban svijet. Upravo suprotno. Duhovićeva poezija je suočenje s divljim, neukročenim i promjenljivim kozmosom gdje je čovjek, isto kao na početku svog civilizacijskog puta, suočen sa nerazumljivim, ogromnim silama koje ga uvelike nadmašuju. Za svijet koji je tajanstven i opasan, opasna tajna, trebao je dakako naći odgovarajući jezik. Jezik sličan tim zaklinjanjima koje su poznavali i skrbno čuvali vračevi. Poezija u zbirci Život u sjeni je zato u zvučnom i ritmičkom smislu traženje odgovarajućih metričkih obrazaca koji mogu uspostaviti dubinski stvaralački dijalog među stvarnim i čovjekom. Ti obrazci pak nisu statični, fosilizirani obrazci, već igra dinamičnih promjena koji podsjećaju na mudrost budističkih misli. Ukratko, pjesnička Korčula Srđana Duhovića je topos. Ona je epicentar klijanja poezije što pjeva iz rane svijeta, iz usudne rasklanosti među čovjekom i stvarima. Te stvari nisu mrtve, nisu predmeti, nego živi vrtlog energije sa dušom. Isto kao što se ljudske besjede dotiču duše svijeta, to je dijalog sa sjenama i vjetrovima. Zaključio je slovenski pjesnik Milan Dekleva. Za izrečeno, pjesnik mora biti vrač, ne čovjek i ne Bog. Zato još jednom u spomen: Nisam čovjek, nego sam vrać. Blago onima koji su takvi. Kroz lica gnjevnih ljudi, kroz križ života svog, vrhu planine počasti smrti, parada imućnih smrtnika zatvara krug ponora tog. Nisam čovjek, nego sam vrać. Blago onima koji su takvi.